podsjeća me na onu sa sedam gladnih i sedam sitih krava, biblijsku. Sedam godina vlade Andreja Plenkovića je sedam godina neprovođenja reformi. To je sedam godina izrazitog rasta korupcijskih, broja korupcijskih afera, ali i razine afera. U smislu da su izravno u te afere sada upleteni najviši državni dužnosnici i da smo prešli magičnu crtu, više se ne broje u milionima nego milijardama. Tih sedam godina Andreja Plenkovića ćemo također pamtiti po tome da niti jedna kriza koja nam je došla neskrivljeno, za koju nije on odgovoran, primjerice pandemija, primjerice potres, nije bila vođena na način koji bi dao barem prosječno dobre rezultate. Prosječno dobre. Pogledajmo obnovu na Baniji, pogledajmo generalno obnovu stambenog fonda, što je isključiva nadležnost države, jer stambenjake samo oni mogu obnavljati, nikom drugom to nisu dali, ni jedinicama lokalne, ni županijama, nikome. Pa pogledajmo gdje sa time stojimo. Gdje stojimo s pandemijom? Jedna smo od zemalja koja ima najveći broj mrtvih na milion stanovnika. A? Ono čime se on jedino, čime se on hvali i što može stajati kao vanjsko, uspjesi vanjske politike u smislu ulaska u euro i Schengen, su istovremeno i politike koje vidimo da nam se natrag vraćaju kao bumerang u negativnom smislu. Euro u smislu doprinosa, sigurno određenog doprinosa inflaciji. Ne znamo koliki je taj doprinos i koliko ja znam. HNB je i sam utvrdio, ne može se točno izračunati koliko je doprinos eura inflaciji, ali sigurno da postoji. I Schengen, koji se, evo, nije nam prošlo godinu dana, već imamo suspenziju. Dakle, ja ne kažem, i to sam uvijek ponavljala, da to nisu određeni uspjesi vanjske politike Republike Hrvatske. Jesu. Euro, Schengen, završili smo europske integracije, u smislu onoga da to vlada imala za cilj, pa je to i ostvarila, pa je to onda neki uspjeh. Ja? Možemo mi svi drugi misliti o tome što hoćemo, o tome da li su to bili ciljevi koji su nam trebali biti primarni. Ja? Ali to su oni htjeli, to su ostvarili. Međutim, ništa drugo nije ostvareno. Dakle, nema zdravstvene reforme, nema reforme obrazovanja. Reforma sustava socijalne skrbi je napravljena toliko katastrofalno da više niko ko radi u sustavu ne može reći da je iole zadovoljan, nego dapače govore da je puno gore nego je bilo prije. Posljedice na same korisnike sustava socijalne skrbi smo vidjeli. I to kod najranjivijih, kod djece. Mirovinski sustav nije transformiran da bi bio održiv. I najgori dio, ekonomski model, naš ekonomski model je još više ovisan o monokulturi turizma i umjesto da to idemo mijenjati i da smo svjesni da na kraju krajeva je šira javnost sad već kaže ok, ne možemo više imati apartmanizaciju i ne možemo imati rentijersku ekonomiju i ne možemo imati porezne oaze za one koji se bave apartmanizacijom Hrvatske, što on radi? On donosi, predlaže zakon o turizmu koji radi točno to što nam ne treba. Gdje on oslobađa sve investicije u turizam veće od pola miliona eura, plaćanja poreza na dobit na 10 godina. I ne kaže koje vrste investicija. Znači, mogu apartmani, može zabavni park, kaj god, plastičnjaci one kaj stave tam, može bilo kaj. Nema uvjeta da mora biti zeleno, da mora doprinositi zelenoj tranziciji. Nema uvjeta da mora stvarati kvalitetna i stalna radna mjesta. Nema. Dakle, on će oslobađati plaćanja poreza na dobit. Samo jednu djelatnost ekonomsku u Republici Hrvatskoj, dakle, ulaganja u turističku infrastrukturu. I to onu najčešće, koja niti stvara održiva radna mjesta, nego dapače, zbog koje mi kontinuirano jesmo pod pritiskom da uvozimo puno radne snage jer nemamo domaće radne snage za to. Pa čekajte, pa kak je to, koje je opravdanje za to?
Zašto metalurški klaster u Međimurju nije oslobođen plaćanja poreza na dobit? Zašto oni nisu? Zašto IT sektor koji stvara kvalitetna radna mjesta gdje ljudi rade na neodređeno za 3000 eura u prosjeku, programeri, pa zašto oni nisu oslobođeni plaćanja poreza na dobit? Nego ovi koji ulažu u apartmane, pa to je potpuno sumanuto. Evo, i to je politika Andreja Plenkovića. 7 godina politika Andreja Plenkovića.